Imao sam puno takvih trenutaka, sigurno ih i vi imate, kada osjećate da vas Bog jednostavno ne čuje. Molimo, tražimo, možda i plaćamo, ali odgovora nema. Srce se tada pita, zašto Bog šuti? Jesam li u nečemu pogriješio? Jesu li moje molitve uzaludne? Međutim, Božja šutnja nikada nije znak njegove odsutnosti. Naprotiv, ona je često izraz njegove ljubavi, mudrosti i savršenog plana za naš život. Biblija nas uči da su Božji putevi iznad naših. Kada nam se čini da Bog ne odgovara, to ne znači da nas ignorira. Možda nas priprema za nešto bolje, nešto što sami sada u ovom trenutku ne možemo razumjeti. Njegovo vrijeme je savršeno, čak i ako se nama čini prekasno. Sjetite se Lazara. Isus je namjerno čekao 4 dana prije nego što ga je uskrsnuo. Zašto? Kako bi pokazao svoju slavu na način koji nitko nije mogao zamisliti. Bog nije neki mađioničar koji ispunjava naše želje odmah nakon što ih izgovorimo. On je Otac koji daje ono što je najbolje za nas, čak i kad to ne možemo vidjeti. Ponekad ako bismo dobili ono što tražimo odmah, to bi nas udaljilo od njega ili nas povrijedilo. Sjetimo se da njegova ljubav nikad ne prestaje, čak ni kada njegov odgovor kasni. Vrijeme čekanja je vrijeme rasta. Kada čekamo na Boga, naša vjera se produbljuje. Poput zlata koje se pročišćava u vatri, tako se i mi oblikujemo u trenucima čekanja. U tom procesu učimo vjerovati Bogu više nego svojim okolnostima. Spoznajemo da je On dovoljan čak i kada ne dobijemo ono što želimo. Isus nam poručuje, tražite i dat će vam se, kucajte i otvorit će vam se. Bog nas poziva da ustrajemo u molitvi. Možda danas ti i ja nemamo odgovor, ali to ne znači da On ne djeluje. Ako Bog ne ispuni odmah ono za što se molite, nemojte gubiti vjeru. Pogledajte samo križ. Je li Bog dao sve najbolje za vas u Isusu Kristu? Ako je dao svoga Sina, kako vam ne bi dao ono što vam je stvarno potrebno? Uvijek se sjetite, Božje kašnjenje nije njegovo odbijanje, već znak da On djeluje za naše dobro. Ako vam se svidio ovaj video, ostavite nam like ili komentar. Do sljedećeg, Bog vas sve blagoslovio.